Ovako izgleda milenijski rođendanski kadar s 50 metara visine. Za 95 godina Đuro Đaković montaža. Sve u režiji glasovitog hrvatskog milenijskog fotografa Šime Strikomana iz Vodica, koji se po prvi put vinuo u visinu iznad Slavonskog Broda. To je 744. milenijska fotografija prvi puta u Slavonskom Brodu, pa mi je drago da smo jedan tako veliki grad svladali na neki način, tako da mi je drago da evo, kupilo se puno ljudi. Koliko će ih sudjelovati u samom snimanju? Ima negdje oko 150 ljudi, tako da relativno mali prostor, a ja vjerujem da ćemo uspjeti kao i do sada. I uspjelo je, nema sumnje, ova tvrtka svjetskog glasa koja posluje na gradilištima u mnogim zemljama i zapošljava gotovo 1000 ljudi, zaslužila je u velikom stilu početi proslavu svog 95. rođendana. U samoj tvrtci je zaposleno 870 plus imamo 150 stalnih kooperanata. Radimo preko pola milijarde prometa. Radimo u većini zapadnoeuropskih zemalja, naravno i u Hrvatskoj, i vodeća smo tvrtka koja se bavi montažom postrojenja kako energetskih, petrokemijskih, industrijskih. Aktualno je, kaže Čugura, nekoliko velikih gradilišta. Ove godine svakako najveće je Husum u Švedskoj i Herne u Saveznoj Republici Njemačkoj, ali uz njih smo naravno radili ili radimo još uvijek na montaži Elto Zagreb, termoelektrane Toplane. Radimo jednu spalionicu smeća u Ludwigshafenu, jednu spalionicu biomase u Braunschweigu i niz drugih velikih projekata. A kad je riječ o domaćem terenu? Završili smo u Hrvatskoj rezervare u Sisku i pri kraju je montaža ili spajanje mosta u Gradišci i završili smo čelični dio mosta Kupa kod Karlovca. Što se tiče financijskog prometa, ove godine očekuje se bolji rezultat od prošlogodišnjeg, posla će svakako još biti, pa samim time, kaže Čugura, i stalnih potreba za novim radnicima. Imamo iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, nešto iz Indije, tako da, naravno, Slovaci, Poljaci su već dugogodišnji naši izvor naših kapaciteta. Hoćete li imati potreba za još radnika? Pa mi imamo stalnu potrebu, ali nažalost za metalska zanimanje je sve manji interes u Brodu, ali ako usporedimo to sa Hrvatskom, još uvijek je to znatno više nego u ostalim dijelovima Hrvatske. Razloga za slaviti 95. rođendan svoje firme svakako imaju dugogodišnji montažni radnici, među njima i Vlatko s 42-godišnjim radnim stažom. I ovaj dan puno znači za cijelu firmu, ali ipak 95 godina nije malo. To je jedna velika tradicija dugogodišnja s radom po domaćim terenima, po vanjskim terenima i tako. Gdje ste vi bili sve na terenu? Pa bio sam po bivšoj državi, po Jugoslaviji, pa po Hrvatskoj, pa po vani Njemačka, Rusija, Škotska, nisam bio jednom u skandinavskim zemljama, ovo sam drugo sve obišao. Unatoč brojnim teškoćama kroz koje je tvrtka prolazila, Vlatko joj je, kaže, ostao vjeran. Mi smo tu dugo godina, starosjedioci se kaže, ne da nam se ići nikuda i tu ćemo otići odavde i u mirovnu. Koliko još do mirovine? Pa još treba vratiti 2,5 godine do pune mirovine, do 65 godina. U druge firme nisam išao, samo sam slušao druge. Ali mnogi odu, pa opet se vrate u našu firmu. Imate li poruku za mlađe naraštaje? Pa ima, trebaju doći u montažu, da rade, da steknu iskustvo i da nas zamijene nas stare koji ćemo otići danas sutra. Da perspektive ima, potvrđuje i mladi inženjer Tomislav, koji je u montaži već 6 godina. Poslije faksa sam se odlučio za montažu, pošto ima dosta napredovanja, daju, ne znam,
dosta je bilo usavršavanja stručnog i dosta napredovanja ima i mojih ovih 5 godina, kako meni, tako i mojim mlađim kolegama. Što ste po struci, koje poslove radite? Po struci sam strojarski inženjer, bio sam 2-3 godine sam radio kao inženjer na gradilištu, pa sam bio sad predzadnji projekt je bio kao šef gradilišta u Sisku i sad sam u odjelu voditelja projekata. Koje su prednosti rada u montaži, zašto niste otišli evo u Njemačku na primjer? Pa ne znam, prvenstveno obitelj, ono, roditelji, tu si rođen, tu živiš i mislim, lijepo je uvijek biti kod kuće, najljepše biti kod kuće, samo što odricanje je, nakon 2 mjeseca dođeš kući, ali opet su puno veće mogućnosti, samo radi plaće i nemaš nikakvih obaveza radi smještaja i nikakvih troškova, zapravo nemaš montaža, ti sve omogućivo. Uz spoj gotovo stoljetne tradicije i suvremenih trendova, u montaži za mlade stručnjake budućnosti itekako ima. Ja radim dugih 15 godina u montaži i meni je montaža postala više od firme. Pa to je stara baka, već dugo je stara baka i mi se nadamo da će biti i više nego 100 godišnjakinja. Njezin 95. rođendan nastavlja se i dalje obilježavati nizom prigodnih događaja. Već sutra snimanjem nove milenijske fotografije Štima Strikomana na Slavonsko-brodskom korzu slikom Aleksandra Ermana, veleindustrijalca zaslužnog za osnivanje prve jugoslavenske tvornice vagona, strojeva i mostova 1921. u Brodu na Savi. A u planu je i organizacija niza izložbi i susreta kako budu dopuštale epidemiološke mjere.